dan, ne znam više kako. Reci, okay, reci smo dan, imaš predstavljati. Sultan. Hvala vam što ste došli u ovom broju, da ste lijepo vidjeti ovo što je u dvoranu. Veselim se što mogu predstaviti naše večerašnje izlagače. Mog dragog kolegu Osječkog doktora znanosti Anđela Starčevića, Osječku statistiku, i njegovu kolegicu Dobru, Klavu Dović-Meštrić, sa Odsjeka za komunikologiju Hrvatskih studija ovdje u Zagrebu. Oni će nam predstaviti nešto čime se, eto, neki prostor u kojem su našli svoj zajednički područje interesa. Tako da ja neću previše duljiti, bit će poslije ovoga naravno vremena za diskusiju, pa izvolite, the floor is yours. Hvala lijepa, hvala svima što ste došli, posebno hvala profesorima Ramirasa koji su nam predavali, koji su isto ovdje, profesoru Kalođeri. I posebno hvala mojim kolegicama iz Hrvatskih studija koji su ujedno i moje su drugarice u štrajku protiv svega što se ovdje događalo na sveučilištu. Jako mi je drago da ste večeras ovdje sa mnom. Profesorica Branka Tafra i kolegica Petra. Mi ćemo danas govoriti o jezičnim i izvanjezičnim ideologijama u podučavanju hrvatskog i stranih jezika. Struktura je vrlo jednostavna, ja ću predstaviti temu, reći ću nešto o ciljevima našeg istraživanja, analiza, predstavit ću i naš teorijski okvir, te ću vrlo kratko reći nešto o metodologiji. Anđel će predstaviti rezultate, mislim da će vam predstaviti jednu vrlo zanimljivu analizu tih rezultata, i na kraju ćemo dati neke implikacije, ali više u pismu pitanja o vama, na koji način bismo se zapravo trebali baviti jezičnim ideologijama u obrazovanju. Dakle, tema našeg istraživanja je bila prisutnost jezičnih i izvanjezičnih ideologija u podučavanju hrvatskog i stranih jezika u Republici Hrvatskoj, posebno kako se ona pojavljuje u praksi sastavljanja učeničke jezične produkcije. Imali smo dva osnovna cilja. Htjeli smo vidjeti kako promicanje jezičnih ideologija dovodi do onog što Peter Hans Nelde naziva jezičnim konfliktom. Ono što je ovdje važno naglasiti je da Nelde smatra jedna od osnovnih postavki kontaktne lingvistike zapravo da različiti varijeteti kad dođu u kontakt da dolaze do izvjesnog sukoba. Međutim, ono što je kritika ovog pristupa i ono što treba naglasiti da varijeteti sami po sebi ne mogu doći u nikakav konflikt. Eventualno ovdje može doći i dolazi do konflikta između samih govornika. Danas ćemo zapravo prikazati kakvi konflikti postoje između nastavnika i učenika i studenta. Drugi cilj se odnosio na načine na koje korektivna praksa djeluje na motivaciju učenika i na njihovo samopouzdanje. Odnosno, zanimalo nas je koliko se nastavnici percipiraju kao jezični odmagači. Jezični odmagači je termin koji je uveo Anđel, koji je suprotstavio pojmu jezičnih pomagača. I Anđelo, ćeš ti nešto reći u definiciji? Pa, mogu samo reći, znači, dobro večer svima. Mogu reći da sam dakle, uveo taj termin jezični odmagač u svom doktorskom radu za analizu materijal kojim sam se tada bavio, a definirao sam jezičnog odmagača prema već postojećem jezičnom pomagaču kao pojedinca koji demotivira dvo ili više jezičnog govornika u njegovom nastojanju da poboljša znanje nekog od svojih jezika, tako da odveć i opetovano kritizira kvalitetu govornikove jezične proizvodnje. Dakle, neko ko vam govori, joj ne, to kako ti govoriš hrvatski, engleski, njemački, francuski, italijanski, bilo koji od tih jezika ili to kako ti govoriš taj svoj dijalekt ili naš dijalekt, to nije dobro. Neko ko vas kritizira u vašem nastojanju da govorite neki jezik, dijalekt, varijetet, stil, što god. I znači kritizira vas, negativno na vas djeluje, vi se nekako malo zatvarate i gubite motivaciju za opću proizvodnju na tom jeziku, dijalektu, varijetetu. To bi bio dakle taj jezični odmagač. I mi smo našli primjere, našli smo u analizi puno primjera gdje se zapravo nastavnici hrvatskog i stranih jezika itekako mogu percipirati od strane učenika, polaznika, studenta kao jezični odmagač. Iako nominalno bi to trebalo biti drugačije, nastavnici stranih i hrvatskog jezika bi trebalo biti jezični pomagači. A zapravo ispada da ponekad to nije tako, nego se radi o jezičnom odmagaču. Da, biti vrlo, ono što ćete vidjeti kroz rezultate,
Naglasak je na načinu kako se to radi. Dakle, naravno da mi kao nastavnici jezika djelujemo normativno i naravno da ćemo ispravljati jezične prakse, tako da to se ne dovodi u pitanje. Isključivo se radi o načinu na koji se to radi. Što se teorijskog okvira tiče, mi nastavimo se pozicionirati unutar kritičke primijenjene lingvistike koja se opet temelji na kritičkoj teoriji. Utjecaj kritičke teorije na lingvistiku i ne samo na lingvistiku, nego općenito pedagogiju, antropologiju, sociologiju itd. ne mjeri i svodi se na jednu vrlo jednostavnu premisu. A to je da zadatak znanstvenika nije samo opisati svijet, nego promijeniti svijet na način da se ukaže i ispravi postojeće nejednakosti u društvu. U okviru kritičke primijenjene lingvistike jezik se ne gleda kao neko neutralno moguće, kao neka apstraktna datost, neki apstraktni sustav, nego ga se promatra kao nešto što je uvijek dio društvenih odnosa, ponajprije odnosa moći. On dakle nikako nije apolitičan i nikako nije neutralno oruđen. Dakle, riječ je o jednoj kritici apolitičnog pristupa jeziku. U tom pristupu jezična ideologija zauzima središnje mjesto. Jezičnu ideologiju definiramo kao kulturološki, povijesno i politički uvjetovane stavove, ideje, slike, percepcije o jeziku i komunikaciji. Nju se unutar ovog pristupa obično analizira analiziraju se kroz kritičku analizu diskursa, te posebno i kroz multimodalnu analizu diskursa, zato što se nikad zapravo ne analizira samo u uskom smislu jezik, nego i neverbalne geste, odnosno neverbalno ponašanje, slike, video sadržaj, tipologija, grafika itd. Većina autora koji djeluju unutar ove kritičke paradigme se vrlo često poziva na teorije francuskog sociologa Pierre Bourdieu, koji zapravo standardni jezik promatra kao izrazito jako simboličko oruđe koje ima veliku ulogu u odnosima nejednakosti. Dakle, ključno pitanje koje se ovdje postavlja je tko ima pristup tom kapitalu, tko sve ima pristup standardnom jeziku. I ako krenemo od toga i ako samo na taj način pristupamo našim učenicima ili studentima, zapravo možemo osvijestiti da nisu svi oni istog svijetla, nemaju svi kod kuće jednak broj knjiga, nemaju svi roditelje jednako obrazovane i već u startu njihova pristup simboličnom kapitalu kao što je standardni jezik nije jednak. Dakle, proučavanje jezičnih ideologija se smatra mostom između lingvistike i društvene teorije. I radi se o mostu između mikrokonteksta, određene konteksta jezične uporabe i makrokonteksta političkih, društvenih, socijalnih ograničenja. Važno je naglasiti i da je riječ o dvosmjernom odnosu, jer jezične ideologije s jedne strane konstruiraju društveno uređenje, a s druge strane one su i zrcalo i odraz. Dakle, imamo taj antidijalektični odnos uzročno-posljedični. Obrazovni sustav ovdje ima zapravo jako važnu ulogu zato što ga se smatra poligonom za perpetuiranje, održavanje, odnosno održavanje jezičnih i izvanjezičnih ideologija. Neki će autori reći da se radi o sustavu par excellence za održavanje takvih ideologija. I naravno, ako pogledamo taj sustav, onda vidimo da je nastavnik zapravo tu od presudne važnosti i da su nastavnici ti koji da li svjesno ili više ili manje svjesno promiču, normaliziraju ideološke stavove o sadržajima koje prenose, ali i određene društvene vrijednosti. Važno je naglasiti da je nastava jezika posebno zanimljiva zato što se često smatra da se radi o nečem neutralnom, da je standardni jezik neutralan, tu se zna istaknuti gramatika, sintaksa itd. I zapravo se često, kad se prenose neki ideološki stavovi, prenose način da je riječ o nečem što je objektivna ili neutralna istina. Metodologija našeg rada je bila zapravo prilično jednostavna. Koristili smo tiskane i digitalne upitnike, zatim smo proveli kvalitativnu analizu u sklopu ovog teorijskog okvira koji sam predstavila. Upitnik je sadržavao dva jednostavna pitanja. Prvo pitanje se odnosilo na
hrvatski jezik. Jesu li vaši nastavnici ikada ispravljali vaš govor i pisanje na hrvatskom jeziku na nastavi hrvatskog jezika ili nekog drugog predmeta u osnovnoj školi, srednjoj školi ili na fakultetu na način koji vam je stvarao nelogodu? Ako jesu, molimo vas da što detaljnije opišete zbog čega ste bili ispravljeni, kako ste bili ispravljani i kako ste se osjećali zbog toga. I isto to pitanje je bilo vezano uz druge jezike. Istraživanje smo provali prošle godine u ovom razdoblju. Sudjelovalo je 153 ispitanika, od toga 122 ženskih i 31 muški. 100 smo dobili putem online upitnika koji smo napravili kroz SurveyMonkey i imali smo 53 tiskana upitnika. Prosječna dob naših ispitanika bila je 26 godina. Mahom su to bili ljudi srednje, srednje stručne spreme i visoke stručne spreme. I zapravo rezultati su na neki način bili pozitivni, nisu bili dramatični. Ali opet nisu bili ni takvi da kažemo da ništa nismo dobili. Dakle, 33% ih je prijavilo neku vrstu neugodnog ispravljanja vezano za hrvatski jezik i 22% neugodno ispravljanje vezano za drugi jezik. Sad će Anđelo. Okay. Evo, hvala. I ovo kao što je Klara, možda samo da vratimo, kao što je Klara rekla, s jednim strani sad to možemo interpretirati na više načina. Dakle, da, jesu li ovo pozitivni ili negativni rezultati? Mi sad smatramo da ipak se radi o pozitivnom rezultatu, zato što to nije više od 50%. Jel? Dakle, ipak je manje od 50% ispitanika reklo da bilo je neugodnih situacija s ispravljanjem u hrvatskom, bilo je neugodnih situacija s ispravljanjem u stranim jezicima. Dakle, mi smatramo da je ovo pozitivan rezultat, iako s druge strane, opet je to značajna brojka, 33%, dakle jedna trećina ipak kaže da, bilo je to nekih nelagodnih situacija u korekciji moje ili tuđe, bilo je tih slučajeva, dakle tuđe proizvodnje, mene nisu ispravili, ali vidio ili vidjela sam kako ispravljaju druge, to je bilo neugodno. I onda imamo kod drugih jezika, to je postotak nešto niži, to je recimo, znači svaki peti otprilike ispitanik, ili ispitanija, ispitanica, kaže da se na nastavi drugih jezika dogodila nekakva nelagodna situacija, jednog ili više puta, pa sad kažem, to je sve podložno interpretaciji, mislite li da je čaša polu ili četvrt puna ili prazna i tako. Ok, dakle u rezultatima ćemo se fokusirati na ideologije, strategije i posljedice. Dakle, fokusirat ćemo se na ideologije koje se promiču, prenose pojedinim korektivnim praksama u nastavnom procesu. Također ćemo se fokusirati na strategije kojima se prenose te ideologije. I treća su stavka posljedice korištenja određenih strategija u prenošenju određenih ideologija. Dakle, cijelo je jedan koloplet strategija, posljedica i ideologija koje se često implicitno prenose u nastavnom procesu. Evo, ako ovo su sad, na početku ćemo predstaviti kumulativne rezultate za sve, a onda ćemo preći na neke konkretne primjere, narativa, iskaza ispitanika, da vidimo što zaista su oni rekli, kako su oni doživjeli situacije s tim negativnim slučajima korektivne prakse. Evo, što tiče ideologija koje se prenose na nastavi hrvatskog jezika, tu je dakako ideologija standardnog jezika, dakle, ta ideja da je standardni dijalekt ipak nešto bolje od nestandardnih varijeteta, dijalekata, kodova. Puno je tu ideologije standardnog izgovora i standardnog pravopisa, to je potpuno jedna zdravorazumska, normalizirana zdravorazumska pod navodnicima. Jedna normalizirana ideologija da naravno, postoji samo jedan način da se nešto zapiše, to je taj pravopis, način na koji se nešto piše i to je standardno. I sve ostalo je, čak nije ni nestandardno, često u pravopisu se baš smatra da je nešto što je nestandardno napisano, zapravo jedna potpuno, jedan šum kanal, to je neko smeće na ulici. Jel? Još uvijek, za govor, za dijalekt, što je nestandardni govor i nestandardni dijalekt, to se može percipirati kao dobro, to je neka varijacija, to je neko bogatstvo, ali ne znam, napisano zajedno, tko to smatra bogatstvom, jel? Ili to je jezično bogatstvo. To stvarno je drugčije se percipira, mislim, u društvu i to je stvarno jedan šum, to je smeće, jel? To nije dijalektalno bogatstvo, iako zapravo se opet radi o varijaciji. Razni regionalni dijalekti i sociolekti, dakle, sociolekti, dakle, govori vezani za određene društvene skupine, se smatraju nelegitimnima od strane nastavnika, različiti nestandardni naglas također. Jedna od temeljnih ideologija u zapadnim društvima je ideologija monoglosije, a
to je ideologija po kojoj se različiti jezici, dijalekti, varijeteti, stilovi ne bi smjeli miješati. Dakle, ako govoriš engleski, govori engleski, ako govoriš hrvatski, govori hrvatski, ali nemoj u istoj situaciji kombinirati, ne daj Bože, u istoj rečenici, jel kombinirati elemente iz različitih jezika, pa ako govoriš kajkavski, onda nemoj miješati sa čakavskim, ako govoriš čakavski, onda je to čakavski, jel nemoj miješati sa te dijalekte regionalne. Ako govoriš formalnim stilom, onda nemoj pacivati elemente iz neformalnog stila. Ja? Dakle, to je sve ideologija monoglosije, koja je također u zapadnim društvima potpuno normalizirana. Dio ideologije monoglosije i purizam, to je borba protiv stranih elemenata, odnosno elemenata koji se percipiraju kao strani, bilo da su iz neštokavskih dijalekata ili iz drugih jezika, ne hrvatskih jezika. Ima slučajeva gdje se slavonski dijalekti klasificiraju kao srpski. To je također ideologija monosemoformije. To je naš termin za ideologiju koja postulira da jedan oblik treba imati jedno značenje. A jedno značenje se treba izraziti isključivo jednim oblikom. Na taj način ćemo izbjeći kaos. Jel? Dakle, ako na taj način uredimo jezik, onda će se uvijek precizno znati što smo htjeli reći, osoba će savršeno razumjeti što smo htjeli poručiti, ali to je također jedna od temeljnih možda laičnih, a nekad i stručnih zabluda o komunikacijskom procesu. Jel, jezik tako ne funkcionira, ne trebamo imati savršeno upareno jedno značenje s jednim oblikom. Jel, jezik funkcionira i bez takvih ograničenja, jer govornici između ostalog posjeduju puno izvanjezične kompetencije, izvanjezičnog znanja i jel, što se obično može reći kao nismo amebe, znamo što se misli u određenoj situaciji. To je također ideologija formalnog stila, dakle formalni jezik uvijek se prezentira kao nešto bolje od neformalnog, dakle neformalni jezik se korigira, se ispravlja. Ideologija čak ima primjer gdje se pojavila ideologija standardiziranog rukopisa. Dakle, i rukopis mora biti čak u višim razredima osnovne škole standardiziran, svi moraju pisati određena slova na određen način. I ideologija izvornog jezika, dakle, u tom slučaju, na primjer, Edinburg, jel ne bi trebalo reći Edinburg, nego treba poštovati izgovor koji je u engleskom, i onda treba reći Edinburgh ili Edinburgh, a ne Edinburg, jer ipak treba poštovati taj izvorni izgovor, to je ideologija izvornog jezika. Znamo da se riječi adaptiraju, dakle možemo zagovarati naravno i suprotnu ideologiju, a to je da treba izgovarati onako kako vam najprirodnije pod navodnicima dođe, s obzirom na vaše neke, na vaše temeljnije kodove kojima vladate. Dakle, ako mi je lakše reći Edinburgh, i tako mislim, da sad ne dajem primjere, tih primjera je milijun, dakle često se adaptiraju ti primjeri i mogli bi zagovarati također suprotnu ideologiju. No? Dakle, hoću samo naglasiti da ako zagovaramo adaptaciju stranih elemenata, to je također ideološki. Jel? To nije sad ništa znanstveno da sad mora se izgovarati na domaći način. Dakle, ima samo dva politička stava, ideološka. No? Što se tiče ideologija koje se šire, odnosno koje se promoviraju u podučavanju drugih jezika, tu ih je nešto manje. Dakle, ideologija standardnog jezika i dalje tu, jer naravno, podučavaju se zapravo standardni dijalekti, ne podučava se jezik u svojoj ukupnosti. Podučavanje jezika je redovito podučavanje standardnog dijalekta. Uzeti tamo spomen nekog nestandardnog elementa ili dakle, stigmatizacija nestandardnih elementa. Glavna ideologija je ideologija izvornog govornika, dakle ako netko govori engleski ili neki strani jezik na način koji odstupa od onoga kako bi govorio izvorni govornik, to se onda smatra lošim, to nije legitiman jezik, to je neki broken, to ono, jel, slomljeni, strgani, iskvareni jezik, broken English ili broken bilo šta drugo, broken Croatian isto imamo. Dakle, to je isto jedna potpuno normalizirana ideologija u zapadnom svijetu. Dakle, izvorni govornik, to je jedna neupitna kategorija, i svi trebaju težiti tome da govore poput izvornog govornika. Sve ostalo nešto na pola naučeno, nije u redu i jel, znamo, mislim da ne moram puno objašnjavati, mislim da svi znamo tu stigmatizaciju, sigurno smo sami osjetili na svojoj koži. Ideologija formalnog stila, ako je nešto neformalno, opet se proglašava nelegitimno, dakle ne treba tako govoriti i pisati. Ideologija monoglosije, također, jel, opet nemoj miješati jezike, nemoj miješati stilove. I kod engleskog se pojavila recimo ideologija jednog regionalnog standarda, što je kod naših ispitanika redovito išlo u korist britanskog engleskog. Dakle, ta ideja o homogenom britanskom engleskom se pojavila kao kod nekih nastavnika koji promoviraju britanski engleski kao bolji od, na primjer, glavnog
konkurenta, to je američki i engleski, dakle spravljaju američke elemente u britanske. Više ili manje agresivno i tako dalje. Ali u svakom slučaju, nije se, mislim, se nije pojavio na primjer gdje nastavnik promovira američki engleski na uštrb britanskog engleskog. Većinom učenici govore, pa nam je prirodni američki engleski, čemu sad to? Ja? Znači, ali da nastavnik promovira američki preko britanskog, to se kod nas nije pojavilo. Okay, što se tiče strategija za promoviranje ovih ideologija, tu smo spojili sada strategije za podučavanje i hrvatskog i stranih jezika. Koje su strategije? Pa recimo javno sramoćenje, pred cijelom razlogu govoriti pa ovo je katastrofa, kako to govoriš, kako to pišeš, javno sramoćenje, vikanje, prekidanje učenika usred rečenice, okretanje očima, jer zato je potrebna multimodalna kritička analiza diskursa. Jel? Znači, ako nastavnik često može ne reći ništa, i onda ako analizirate diskurs isključivo kao strogo jezični, verbalni sloj, onda ništa ne možete dobiti. A okretanje očima je jaki komunikacijski signal. Dakle, ono, dvije sami namjesto više ne možemo glumiti da komunikacija nije multimodalna. Komunikacija je multimodalna, a naš je problem što smo fokusirali jako na jezični sloj. Ali dakle, ako neko kreće očima, to je jasni signal, to je komunikacija. Dakle, u kritičkoj analizi diskursa i to moramo proučavati, to je onda sve multimodalno. Okretanje očima, uzdisanje, pokazivanje raznih znakova iritacije i zgražanja, stigmatiziranje tzv. Trivialne formalne varijacije. Ja, to su one priče, idem kod Marka, idem k Marku, joj, idem kod Marka, to je veliki problem, to je jako krivo, zato dajem dva negativna bota, jel, to sam čuo u nekom druge prilici. Dakle, to su neke trivialne formalne varijacije, to su primjeri trivialne formalne varijacije koje se stigmatiziraju kao veliki problem, kao da će nastati kaos u javnoj komunikaciji i slično. Stigmatiziraju se također međujezični utjecaji, što je opet utjecaj jednog jezika ili više jezika na drugi jezik ili na druge jezike. Stigmatizira se varijantnost u jeziku općenito, ne portretira se varijantnost kao neko bogatstvo, nego kao izvor problema, kao izvor komunikacijskog šuma, smetnji itd. Stigmatizira se heteroglosija, dakle ta ideja da razni govornici koriste jezik na razne načine, a i svaki govornik koristi jezik na razne načine, ovisno o prigodi, ovisno o porukama koje želi prenijeti, ovisno o odnosima moći koje želi promovirati, zadržati ili osporiti u svojoj produkciji i u situacijama u kojima se nalazi. Stigmatizacija američkog engleskog. Stigmatizacija također popularnih termina, dakle tvrdo i mekano č, to se smatra potpuno neprihvatljivim u smislu termina, jer kaže se tvrdo i mekano je nešto drugo. Zapravo psiholingvistički je ovo jako zanimljivo, da se tvrdo i mekano č doživljavaju zapravo kao varijacije istog glasa. Dakle, psiholingvistički možemo analizirati to jako, na jako zanimljiv način. To nam nešto govori o percepciji tih glasova. Jel? A ne da sad onda to stigmatiziramo i sad govorimo ne, to nije znanstveno, nije stručno. Sad smo točno dobili u nastavnom procesu. Mislim da nismo puno, osim nekog negativnog osjećaja kod učenika. Također se parafraziraju iskazi koji već jesu standardni. Dakle, ako nastavnik želi ispasti kao stručni, kompetentni u znanju jezika od svojih učenika, onda recimo može ići na to da parafrazira izraze koji već jesu standardni, ali samo da se nešto ispravi. Jel? Ili nekad dolazi do hiperkorekcije kod nastavnika koji ispravlja nešto što je već standardno i bilo na drugi standardni oblik ili pak na nestandardni oblik, kuće primjerenje. Naravno, to je strategija nisi ne razumijem, jel? Pretvara se da se ne razumije nestandardni izraz. Nestandardni, neizvorni izraz. Iako nastavnik dobro razumije o čemu se radi, te ta odstupanja standarda nikad nisu nelogična, glumi se da se navodno nije razumjelo o čemu se radi, time se opet šalje poruka da je to nelegitiman izraz, da je to nelegitiman način izražavanja. Također je tu i strategija prividne deskriptivnosti, dakle kaže se, na primjer, evo, u hrvatskom se kaže tako i tako, a znamo da se kaže tako, tako, tako i tako. Jel? Dakle, ne znam, najobičniji primjer, pivo, jel u hrvatskom se kaže pivo. Jel? To djeluje kao da je deskriptivna izjava, zapravo je preskriptivna. Jel? Mi znamo da se kaže i piva, između ostalog. Jel? Dakle, glumi se da je to neka deskriptivnost u igri, ali zapravo je to skrivena preskriptivnost. I imali smo slučaj promoviranja stereotipnih rodnih uloga, vidjet ćemo na primjerima. Što se tiče posljedica, opet smo spojili za oba, za podučavanje i hrvatskog i svih drugih stranih jezika. Što se javlja kod ispitanika? Oni sami govore da se radi, da kod njih dolazi do velikog osjećaja nelagode, demotivacije,
zamjeranja, bilo nastavniku, bilo onda skupinama govornika koje se percipiraju kao vlasnici nekih kodova. Dolazi do osjećaja ljutnje kod ispitanika, kod učenika. Stvara se osjećaj nekompetentnosti, oni sami tvrde. Dakle, osjećao sam se nekompetentno, inferiorno, bezvrijedno, tjeskobno. Također, kao što sam malo prije spomenuo, nekad kažu da, mene nisu ispravljali, dobro mi je išao hrvatski ili taj strani jezik, ali primijetila sam da su ispravljali druge. Dakle, ako nisu sami ispravljeni, opet su traumatizirani time što su vidjeli kako se dosta grubo ispravlja i zlostavlja, mogli bismo svakako reći, druge učenike. Tu je jedna od posljedica također i brisanje, to je erasure na engleskom, to je koncept opet kritičke sociolingvistike. Dolazi do brisanja, na prvoj stepenici dolazi do brisanja raznih varijeteta, jezičnih kodova, varijeteta, a u metonimiski onda naravno s time dolazi i do brisanja izvan jezičnih identiteta koje ti kodovi predstavljaju. Jer ako vi tvrdite kajkavski je nelegitiman, vi na nekim način sugerirate govornici kajkavskog nisu do kraja legitimni ljudi. Ja? I to je ta veza između jezika i govornika, ta veza pa nije esencijalna, ali se u društvu percipira kao esencijalistička. I odavno se je izvršeno na sociolingvistici, ali to ne treba puno raspravljati. Dolazi također do šizoglosije, do tog ekstremnog stupnja jezične nesigurnosti i jezične samomržnje. Dakle, osoba počne misliti, pa ovo kako ja govorim, to ne valja, ja ne govorim ni svoj jezik kako treba, ja ne govorim ni strane jezike, sve na pola nešto znam, nemoj učiti od mene. I opet dolazi do tog osjećaja inferiornosti, koji nije samo jezičan. Jel? Preko tog jezika dolazi do toga da osoba sama sebe smatra nekakvom polukompetentnom osobom. Jel? A budući da je jezik toliko važna kategorija, pogotovo standardni jezik u zapadnim društvima, dolazi i do toga da se osobe boje govoriti javno. Ako ne govori javno, neće ostvariti nikakva prava, neće doći do pomaka i do mijenjanja nekih temeljnih ideologija, tako da je to više struko štetna ideologija. Jedna od posljedica je također i mržnja prema drugim govornicima. Dolazi do konflikta i unutar govornika, jer smatra da je neki tu problem s njim, zato što ne vlada savršenim varijantama svih tih standardnih dijalekata. Dolazi dakle do konflikta unutar govornika, ali i do konflikta između raznih govornika i raznih skupina govornika, štokavci, kajkavci, izvorni govornici engleskog, neizvorni govornici engleskog itd. Konačno, nastavnici su u velikom broju slučajeva percipirani i doživljeni kao jezični odmagači. Evo mi su da oni pomažu bilo u nastavi hrvatskog ili u nastavi stranih jezika, doživljava se nastavnike kao pojedince koji zapravo ometaju i koji demotiviraju učenika, polaznika, studenta u usvajanju bilo standardnog hrvatskog, bilo stranih jezika. E, sad bi mogli preći na neke primjere ispitaničkih iskaza koje ću pročitati. Dakle, krenut ćemo sa hrvatskim. Evo recimo šta je bilo. Ispravljena sam na način, znači ispravljali su mi naglasak pri izgovoru nekih riječi, to je, znači sve sad za hrvatski, dok ne kažem da nije za hrvatski. Dakle, ispravljali su mi naglasak pri izgovoru nekih riječi na način da me zaustave tijekom govora i ponove što sam rekao pred cijelim razredom. Osjećao sam se neugodno i osramoćeno zbog toga što je bilo pred cijelim razredom, a teže je još bilo i djeci s govornim smetnjama koje bi profesori ispravljali, iako znaju da takve smetnje mogu izliječiti samo logopedi. Također, djeca romske pripadnosti u osnovnoj školi često nisu znala deklinaciju i sklonidbu po padežima, zbog čega su ih profesori ispravljali na način da viču na njih. Dakle, što god mislilo metodama podučavanja etničkih manjina, djece koja dođu u Hrvatsku pa ne znaju standardni hrvatski, ne znaju izvorni hrvatski, dakle, vikanje sigurno neće biti jedna strategija koju bismo preporučili u tom nastavnom procesu. Profesorica, ovo sad drugi primjer, profesorica hrvatskog jezika ispravljala je naglaske, ponekad na grub način, rekla je, nije navodila ime osobe koja je napravila grešku, ali komentirala kako je to glupo. Jako sam se prepoznala o tome, bilo mi je neugodno. U mjestu tom i tom, ljudi većinom govore na kajkavskom narječju, tako da su neki od kolega koristili kajkavsko narječje, a ne standardni jezik. Učiteljica, profesorica bi ih javno prozivala kako u školi ne smiju koristiti taj govor, već samo standardni,
U tim slučajima bi im se najčešće obraćali s visoka i s ciljem da ih posrame i izazovu reakciju ostalih učenika u razredu. Pa opet drugi primjer, jedna ispitanica napisala je cucak umjesto pas. Učiteljica je to ispravila, tako da je tu grešku naglasila pred cijelim razredom i imenovala me. Bilo mi je neugodno jer je to bio drugi razred osnovne škole i nisam još naučila koje su razlike između onoga što se smije reći kod kuće i u školi. Napisala sam drugi primjer opet u prvom srednje, napisala sam čovjek sa ije u zadačnicu, iako sam zapravo znala kako se to piše, ali dogodilo se. Profesorica je krenula vrlo opsežno i bezobrazno govoriti kako ne zna kako sam uopće upisala srednju s takvim pravopisom. U lice mi se smijala kako sam nesposobna. Ja sam rekao da je to bilo slučajno, ona je rekla da to se ne može ni slučajno desiti jer to znači da sam nepismena. Puno je tih optužbi za nepismenost. Dakle, jedna nestandardna grafija automatska se pretvara u nepismenu osobu, jer vi ste nepismeni. Najzanimljivija stvar po cijeloj priči je to da je profesorica hrvatskog, da je to profesorica hrvatskog jezika koja je uredno govorila počmimo, počmite, a kada je netko đaka ispravio se jako uvrijedila jer je to njen dijalekt i ona ima pravo govoriti tako. Onda u drugom slučaju opet nastavnica hrvatskog jezika bi nepotrebno forsirala korištenje riječi koje su po njenom mišljenju bile točnije, automobil umjesto auto, zrakoplov umjesto avion, stablo umjesto drvo, bilo tu razlog puno toga. U profesor hrvatskog u srednjoj školi je mrzio korištenje slenga i nešto kapštine, te bi ispravljao banalne stvari, osjećao sam se iziritirano jer su obje osobe cjepidlačile. E sad je ovaj primjer s tim standardiziranim rukopisom ili osnovno grafopisom. Dakle, u osnovnoj školi jedna profesorica hrvatskog jezika bila je oko mjesec dana na razmjeni, rekla je da ne znamo pisati slova. Morali smo svi, jedan po jedan, pisati slova na ploču, onako u red, kao u prvom razredu, a bili smo sedmi ili osmi. Nitko nije pisao pravilno, iako je to njima izgledalo prihvatljivo. Znači u sedmom i osmom razredu sada vi inzistirate na standardiziranoj grafiji pojedinih, osnovno načinom pisanja pojedinih grafema. Onda, nastava hrvatskog u srednjoj školi, profesor bi kritizirao kad bi netko govorio upotrebio dalmatinsku umjesto književne riječi i onda bi profesor digao buku kako smo na nastavi hrvatskog književnog jezika i kako treba izbjegavati dijalekte pod svaku cijenu, dok bi nastavnik sam tijekom predavanja koristio te iste izraze i dalmatinsku ikavicu. Također su se u osnovnoj školi nastavnici ponekad znali rugati i negodovati u stilu je da ovo nije predmet hrvatskog jezika, ali ne morate zato biti nepismeni, kada bih u tekstovima koristio poneki dijalektizam ili napravio koju gramatičku grešku. Opet to odmah, automatski ste nepismeni. Ja? Jedno stupanje je dovoljno. Opet, u drugom slučaju, nastavnica iz hrvatskog jezika prekinula bi moje odgovaranje i glasno izgovorila neko od riječi koje je kolegica naglasila nestandardno, kako bi je cijeli razred čuo što u meni izazivalo nelagodu. Opet, ispravili su me zbog pravopisa, tako da su me ismijali ispred cijelog razreda. Osjećala sam se jako poniženo, glupo i manje vrijedno, to se dogodilo nekoliko puta u osnovnoj školi. U srednjoj školi je bilo samo pisano ispravljanje. Futur prvi sa punim infinitivom, sjestiću. Učenica je bila prozvana na ploču, napisala je na ploči sjestiću. Profesorica je na to reagirala sa obriši ovaj i molite, vidno iznerviranim tonom. Jer općenito sam stalno bila ispravljena zbog naglaska, to nije stvarno nelagodu, već osjećaj iznerviranosti. Sad ja to ne vidim razliku veliku, ali ispitanica kaže da nije nelagoda, nego osjećaj iznerviranosti i nije bilo pretjerano pozitivno iskustvo. Opet ispravlja se trivialna varijacija, znači ne pričati jezika nego govoriti. U srednjoj glazbenoj školi nadgovaranje iz povijesti glazbe, rekla sam, oni Chopin su bili prijatelji, list je išao kod Chopina, na što je profesorica glazbe uskočila s, on je išao k Chopinu, što je meni pobudilo određenu nelagodu. Onda u školskim zadaćama, domaće zadaće, školske zadaće, profesorica hrvatskog je mijenjala raspored riječi u rečenici, po vlastitom nahođenju je birala riječi koje ona smatrala prikladnijima, iako zapravo nije bilo nikakve gramatičke pogreške. Dobivala je vrlo dobar
kolegica dobila vrlo dobar, iako su jedine gramatičke greške bila jedan ili dva pogrešno stavljena zareza. Zbog toga sam bila povrijeđena, jer sam ulagala puno truda u smišljanje teme i biranje riječi, te mi se činilo kao da uopće nije čitala moju zadaću, već kao da je prepravila nešto što bi ona napisala. Dakle, to vidimo da jedan, što nije samo u ovom primjeru, mislim, inače to znamo iz drugih primjera, iz drugih istraživanja, velika je školska fokusiranost na formu. Dakle, bitno da se forma zadovolji, da sastav bude ispisan standardnim engleskim, hrvatskim itd. A sadržaj, to je potpuno nebitno, jel? Dakle, ili puno manje bitno. Dakle, ta forma, velika fokusiranost na formu u odnosu na sadržaj, isto nešto o čemu bi se trebalo voditi računa u nastavi. Ponekad lektor iz jezičnih vježbi, ovaj fakultet, ponekad lektor iz jezičnih vježbi komentira kako je moj osječki naglasak drugačiji, te umanjuje vrijednost riječi koje koristi, zbog čega se osjećam izdvojeno i kao da je moj način izgovora nedovoljno dobar u usporedbi s kajkavski. Očito je to u Zagrebu, onda se kajkavski neutralizira i normalizira kao nešto prirodno, a sve onda što nije kajkavski ili kajkavski substrat u prozodi se prezentira kao nešto neobično, neobično. Kao i kaže sama ispitanica, kao nešto manje vrijedno, kao da i sadržaj i onda manje vrijedan. Ovo je taj primjer gdje dolazi do dugogodišnjeg konflikta, konflikta koji traje više desetljeća svakako, jel? Evo šizoglosni trenutak. Dakle, u osnovnoj školi preselila sam se iz Slavonije u Varaždin, gdje je praksa bila poučavati razliku između Č i Č, tako što bi se Č izgovaralo prenaglašeno, to jest kao tje. Meni to nije bilo prirodno, a učiteljica bi mi zbog toga snižavala ocjenu iz čitanja. Isto tako, povremeno je ponašanje ismijavala moj izbor pojedinih riječi, na primjer crvenkapica, ovisno crvenkapica. A nekoliko puta je moj izgovor i vokabular proglasila srpski, što je ranih 90-ih, kad sam išla u osnovnu školu, bilo big deal. To sam doživjela do te mjere, ovo je dosta elaborirani i zanimljiv sad, dio u smislu posljedice toga, to sam doživjela do te mjere ponižavajući da me učinilo pretjerano defensivnom u odnosu na svoj dijalekt, tako da i dan danas, nakon više od dva desetljeća života na sjeveru Hrvatske, imam purističku averziju prema kajkavskom i govorim štokavski s izrazitim slavonskim naglaskom te sam priličan purist. Evo, dakle, vidimo da dva desetljeća nakon tog školovanja osoba i dalje ima Bosnic i dalje ima vezu prema kajkavskom, a sad je to kod koji nju svakodnevno okružuje. Otprilike sedmom razredu jedan prijatelj upotrijebio frazu iza čoška, nakon čega ga je profesorica pred svima pitala da li mu je tata Srbin da se tako izražava. Da se kaže iza ugla. Prijateljima iz razreda se ispravljao pravopis Č, I, E i slično s komentarima to već i vrapci na grani znaju. Vjerujem da je mojim prijateljima kojima je to bilo upućeno dosta bilo neugodno. Opet, zbog naglaska sam bila ispravljena, nastavnik bi me ispravio poslije svake riječi, osjećala sam se kao da sam manje vrijedna, kao da ne znam vlastiti jezik. To što ja vaše govorim kao ilustraciju, jer sad to sajste tu je ispitanica napisala. Kao da sam manje vrijedna, kao da ne znam vlastiti jezik. Ako ne znate ni svoj vlastiti jezik, a to se govori ako ne znate standardni dijalekti, to su one začkoljice, one finese, onda automatski ne znate cijeli jezik, a automatski ko ne zna jezik, to više nije ni baš osoba, jel? To je neka polulegitimna osoba, to je neka poluživotinja. Ako razmislimo da se ljudi, da su u zapadnom društvu, ljudi od životinja razlikuju između ostalog i po tome što ljudi navodno nemaju jezik, a životinje navodno nemaju jezik, onda ako vi ne vladate jezikom, ako vam se kaže vi ne znate jezik, vi ste zapravo, vi ste poluosoba, vi niste do kraja osoba. To je dosta, dosta negativan politički, najme, to je dosta negativna i jaka politička poruka. Profesorica je investirala na savršenim standardnim naglascima, to me smetalo, kao i moje suučenike, sad je to malo otpor, to je sad ideologija dijalekta od ispitanice, odbijala sam mijenjati svoje naglaske. Srećom, nakon godinu dana ta profesorica otišla. Opet, u srednjoj školi javnim prozivanjem se ispravljalo sramoćenje zbog pravopisne pogreške, događaj rezultirao strahom pri korištenju hrvatskog jezika. Opet, onda u osnovnoj školi profesorica insistirala da se kaže Rupčić, a ne Maramica. Na filozofskom fakultetu su me ispravili zbog presličnog izgovora Č, Č, Đ, Đ. I smijena sam bila uz konstataciju da sam tipična Zagrepčanka, a mislim biti profesorica. Osjećala sam se omalovaženo jer sve ostalo moje znanje dalje bilo nebitno. Opet naglasak na toj formi. I naravno sad ta ideja
da kroatistiku ne smije studirati, a pogotovo završiti netko ko ne vlada savršeno standardnim izgovorom afrikata i sl. Zavičajni govor ispravljen je kroz podsmijeh, učiteljica se pretvarala da ne razumije što govorim, iako je iz istog govornog područja. Elementi zavičajnog govora ispravljali su se standardnim kao da su jedini ispravni, a drugi kada su jedni ispravni, a drugi neispravni. Na ekskurziji u neformalnoj situaciji s učiteljicom sam razgovarala i rekla sam meni mater ima istu veštu. Meni mater ima istu veštu, u smislu moja majka ima istu haljinu, to je napisala. A učiteljica je ironično pitala kako tebi mater ima veštu, može imati samo sebi. Opet promocija monosemoforije kao jedan od liketa značenja, ovo je zapravo standardni način izražavanja poslojnosti. Dakle, s tim datom mama mi je bolesna, moja mama je bolesna. Dakle, to je čak i standard koji se ispravlja, koji opet se glumi da se razumije, standard se ispravlja zapravo koji se kao neki treba ispraviti ako je standard. I opet ideologija monosemoforije, dakle, ovo mora značiti samo jedno, da ona ima neki benefaktiv, da ona ima, da ona sebi ima vestu, ne može tebi imati vestu. Što je potpuno apsurdna ideja. Opet se svodi sugovornika na razinu ameba, bez uvrede amebama. Opet, jezik se govori, a ne priča, vrši se žito, a ne dužnost. Opet, ne smije se reći meko i tvrdo. U osnovnoj školi su me ispravljali zbog izgovora riječi naranđa, dž. Morao sam na glas nekoliko puta izgovoriti naranča. Kako je bilo za vrijeme ferija, odgovorio sam super, za zadaću smo morali napisati 20 hrvatskih riječi koje su sinonimne toj stranoj riječi. U oba slučaja osjećao sam stranu. Opet na studiju jednog jezika, u nekom prijevodu bilo je, kolegica je rekla u bitki, profesorica je vidno uzrujena rekla bitci. Ja gledam sa tri upitnika jer sam upoznata sa pravilom koje dozvoljava upotrebu dativa bitki, bici ili bici, ali profesorica nije, a ona je pametnija. Osjećala sam se tužno jer mi pametuje netko ko pokazuje manje znanja od mene. Smajlić kao smije se. U osnovnoj školi u višim razredima nastavnica je spravila moje ubaciti nešto u pljun i napisala nešto pojesti. To stvarno, mislim da bi se složio da to nije ista vrijednost. To sam osjećala kao dokidanje svoje pjesničke slobode. Opet, nastavnica me ponizila usmeno pred razredom zbog neurednosti rukopisa. Osjećala sam se krivom, nespretnom i nedovoljno ženskom. Naglasak kritike je bio na tome da za jednu curicu pišem vrlo neuredno, kao dečko. To je, stvarno i za jedan i za drugi spol je to dosta, ili rod je to dosta negativna poruka. Evo, seminar na fakultetu, profesorica mi je zaokružila dva u biti, dakle, kolekcija je koristila u biti i nervozno je ponavljala u kojoj biti, ne razumijem, ovo je kolokvijalno i neprecizno. Nazvala je rad nepismeni, bilo jako neugodno jer se do tada nikad nisam osjećala nepismenom u tom smislu riječi. Matica Hrvatska, Hrvatska malim slovom, ispravljena u Matica Hrvatska, Hrvatska velikim slovom, u pismenom radu, jer to je opet sad hiperkorekcija, ispitanik se osjećao nelagodno. Nikad neću zaboraviti kada mi je profesorica hrvatskog u srednjoj školi rekla da ona ne vidi štakore oko sebe kada sam izgovorila riječ kužiti. Kao, kužno je to. Dakle, opet ta ideologija formalnog stila. Koristili su riječi dijalekta kao način ismijavanja, pa kako si mogu napisati to i to, zgražavanje. Opet, ako se nešto izgovori na kajkavsku narječu umjesto na standardu, to sam morao ponoviti, bilo mi je neugodno, pred prijateljima iz razreda. Profesorica matematike krompir ispravila je u krumpir uz neugodni komentar. Drugom prigodom nisam razumjela što misli pod vo, a ona, vol, jel? A ona se naljutila i rekla da je to kao so. Kao so, što opet nisam razumjela, kaže ispitajca, to je stvarno buka u kanalu. Čakavski elementi u govoru bili su ispravljeni u prvom razredu osnovne škole, akcentuacija možinski nastavci, čao što, valje u odmah, kada u gdje, vau u. Kako se ispravljalo te čakavske elemente u prvom razredu osnovne škole? To se tako ne kaže, to se tako ne govori, to nije hrvatski. To je baš klasična ta strategija prividne deskriptivnosti. Mi sad to opisujemo, to nije hrvatski, a mislim što je sad to onda? Čak i u nekom najrigidnijem pogledu, to je sve dio ukupnog hrvatskog jezika, ako gledamo hrvatski kao skup varijeteta, regionalnih i društvenih.
ne možete više govoriti kao kod kuće. Jel? Osjećala sam se posramljeno. Opet zagrebački naglasak se ispravlja i to. I samo kratko, puno manje ovih primjera za strane jezike. Jer to je, mislim, to i učenici sami već u startu vladaju puno manjom varijacijom. Oni ne mogu producirati sve te oblike koje bi nastaviti potencijalno mogli ispraviti. Kompetencija je puno niža. U srednjoj školi profesorica talijanskog je kolutala očima kad bi govorila na talijanskom. Odmah čim to nije taj izvor talijanski, profesorica se uzima za pravo da koluta očima. Obe talijanske u srednjoj školi svaka pogreška čitanja bi označavala jednu negativnu ocjenu. Dakle, mogli smo dobiti više negativnih ocjena ukoliko bismo napravili više pogrešaka. To je stvarno veliki pritisak, smatrala sam to nepotrebnim, s obzirom na to da smo tek završili s učenjem abecede. Dakle, tek završilo se učenje abecede, već se ispravlja čitanje, to je jako rigidno i strogo, kao da su to neke, pa ja ne bi to na lektorskim nekim vježbama na fakultetu, a kamoli srednja škola, početno učenje talijanski, većinom drugi jezik, kaže kolegica, dakle, tek se učila abecede. Ta neka rigidnost sad kuto vodi, jel? Sigurno ne vodi pozitivne efekte, nego šizoglosiju, samo mržnju, mržnju prema talijanskom i sl. A mi trebamo ljudi koji će govoriti talijanski i lijep jezik. Opet profesorica talijanskog kao da samo čeka trenutak u kojem ću nešto pogriješiti, tako da se može obrnuti rušiti na mene. Ona je vjerojatno mislila, uvijek bi govorila, pa kako to ne znaš, to je nešto najjednostavnije. I sad ovo je jako zgodno jer je stvarno jako dobro verbalizirano, jako jasno verbalizirano što se događa kad nastavnik postane jezični odmagač. Ona je vjerojatno mislila da nam čini uslugu sa svojim pristupom, ali zapravo nam je ubijala volju za učenjem jednog tako predivnog jezika, jer znam da meni svakako to jest radila. Baš je jako verbalizirano do čega dolazi s tim jezičnim odmaganjem. Kao da je čekala trenutak kad će se obrušiti na mene, početi me napadati u vezi neke stvari koje ja ne znam, ona me trebala naučiti. Osjećala sam se kao najgluplja osoba na svijetu, bila bi u to vrijeme ponižena i ljuta samo na sebe kao i na nju. Opet, bila sam prisutna kad su ispravili druge ljude i smijavali su na engleskom učenike zbog lošeg naglaska ili gramatičkih grešaka. Mene nisu ispravili, sam bila u kategoriji onih koji su dosta znali dobro, ali već samo gledati kako ispravljaju i rugaju se drugima je bilo bolno. Dakle, ne smijemo zaboraviti na taj element da osoba doživljava traumu i kada se ne ispravlja nju, nego svjedoči zlostavljanje, ali to je trauma. Mislim, ne bih previše o tome jer nisam psiholog, ali svakako da je to jedna kategorija na kojoj treba paziti i netko ko predaje. Na nastavi stranog jezika na fakultetu profesor bi nas ponekad s čuđenjem ispravljao ako bismo pogrešno pročitali neku dotad nepoznatu riječ, takav oblik ispravljanja pomalo izaziva nelagodu. Smatram da nije potreban, umjesto slobodnog učenja počinje se zazirati pred kritikama. Opet ispravljanje na fakultetu i izgovorima naših pogrešaka ponekad stvara nelagodu, osjećam se poniženo zbog toga. Opet, da, tu imamo situaciju gdje i na engleskom, kad je sve u redu, kad je sve to već standardni engleski, profesorica da bi ispala ili veći stručnjak, ili pak da pokaže i dobrim učenicima kako zapravo ne znaju baš dobro, onda korigira njihovu produkciju koja već je standardna i ne postoje nekakva stupanja u toj produkciji, samo da ima nešto da kritizirati. Profesorica engleskog je znala skupljati smiješne greške i tipfelere i zadačnica, čitati ih razredu. Dala im na početku prvog razreda srednje škole inicijalni test, koji je zapravo primjerak testa sa županijskog natjecanja. I nakon što su oni većinom loše riješili, profesorica je rekla, čini se da samo jedna osoba ovdje zna engleski. Koje su posljedice? Takav postupak dosta me pogodio, hajmo reći, budući da sam uvijek bolje na engleski, trudila se biti što bolje od njega. Dakle, sad što mi zapravo dobijamo time da govorimo o nekom prvom srednje, da, ovdje samo jedna osoba zna engleski, na koji način ćete vi povećati tu motivaciju za učenje engleskog učenika? Na taj način. To se obično smatra ili pravda time da onda oni trebaju znati da ne znaju, onda će naučiti, ali mislim, po meni je to jedna potpuno promašena pedagogija. Trebali smo, ovo je srednja škola opet, profesorica nas ispitivala kako bismo preveli riječ commission na hrvatski. Nitko od nas nije baš znao definirati pojam, a bilo nas je strah javiti se i improvizirati, budući da improvizacija uglavnom vodi do izrugivanja ili rasprava s profesoricom. Tako da nam je rekla da izvadimo papir i napišemo definicije. Oni koji nisu znali dobili su jedan iz zalaga.
Evo sad, ako ne znate nešto stručno, dobijete jedan iz zalaganja. Mislim, to nije ta kategorija, opet se to stručno znanje ili neznanje koristi kao vježbanje autoriteta. Kencu cigarete, dakle, kada su učenici rekli Kent na engleskom, na satu engleskog, profesorica rekla nije Kent nego Kant, jer Kent su cigarete. Za mlađe to je bio zaista jedan brand cigareta prije puno godina, Kent, jel? Ja. A, dakle, opet profesorica glumi da sad ne razumije, da opet je samo je tu legitimnost britanskog engleskog, ako neko kaže Kent, onda je to jednom sad veliki problem, iako su učenici odavno i većinom okruženi američkim engleskim. Ja? Britanski engleski je ono što je markirano kao pomalo neobično. Opet britanski naglasak, kod mene ne, ali čuo sam od prijatelja druge škole da profesorica insistira na britanskom. Opet, znala se živcirati što profesorica insistira na britanskom naglasku, jer smo svi navikli na američki naglasak. Onda opet sad zbog članova, ovo je na fakultetu, zbog članova u tom dotičnom jeziku, ponekad i zbog gramatičkih grešaka oslabila su rečenica, rečenica i izgovora su ne se ispravljali. Umjesto objašnjenja oslijedili bi cinični pogledi i savjeti da promislimo što zbilja želimo u životu. Uvijek bismo bili primoreni sami nas lijepo ispravljati što je krivo, bez da razumijemo zašto je krivo. Cinizam je ubio svako pouzdanje i želju za jezikom. Jednom je prilikom to moju kolegicu dovelo do suza i ne tjeralo da odluči da želi studirati nešto drugo. Unatoč golemu potencijalu za jezik. Pa profesorica engleskog u osnovnoj školi, kad sam nakon diktata, je na moj diktat se počela glasno smijati i pred cijelim razredom slofkala koju riječ sam napisala i kako. Nakon toga mi je bilo vrlo neugodno pred cijelim razredom i nisam se ugodno osjećala na satu engleskog do kraja školske godine. Profesorica iz engleskog trudila se da going to future koji je sa going to engleskom, prestanem izgovarati, pisao je nisam, kao gonna, jel? Dakle, ne govorim, da ne govorim neformalno gonna, I'm gonna do that, nego da govorim going to ili nešto, opet ideologija formalnog stila i na nastavi stranih jezika. U gimnaziji su nas ispravili zbog pretvrdog izgovora njemačkog, morala sam čitati tekstove pred profesoricom i čitavim razredom, osjećala sam veliku nelagodu, riječ je o najstrožoj profesorici u školi koja je pamtila sve i prema čijim se kriterijima svaka pogreška održavala na konačnu ocjenu. Kako su mi ispravljali na stranom jeziku, prema prekidanjem, ubacivanjem pravilnog oblika, osjećala sam se jezično kastriranom, moja želja za pričanjem stranog jezika se smanjivala, a sram je sve više rastao. Opet smijavanje učenika koji su imali problema s engleskim, nijedna razina jezika nije bila zadovoljavajuća, čak ni onog učenika koji je živio i došao iz SAD-a. Usmeno pismeno sam ispravljala, bolje se sjećam da me bilo sram na satu, nego zbog čega je što je ispravo. Dakle, osoba više zapamtite osjećaj srama, nelagode, izmjene frustracije, nego konkretan materijal koji ste mu bi navodno onda pojasnili. Opet taj izvorni izgovor, znači Edinburgh, Chicago, jel? Ispravila mene, iako sam dobro znala jezik, da dokaže da baš ne znam, osjećala sam se posramljeno. I na fakultetu opet prve jezične vježbe, na prvoj godini studija dotičnog jezika, gdje sam mucala pri predstavljanju, a lektorica je počela dikati da ako ne znam izgovoriti rečenicu na tom jeziku, mogu slobodno pisati nešto drugo. Bilo mi je grozno, trpjela sam, ali sam se doma rasplakala i bavila mišlju da nakon 10 godina učenja tog jezika upišem u studij i teče konverzacija. Nisam i primila sam se posla, na kraju je sve ispalo ok, ali ne mislim da je to pedagoški dobar pristup, jer bih u nekim drugim okolnostima možda stvarno odustala na toj prvoj prepreci, čisto zbog srama. Kad su me na engleskom ispravili, nije mi bilo ugodno, nešto komparacija pridjeva, nešto opet trivialno. Nije mi bilo ugodno, bila omaška, a ne zbog neznanja. Profesorica je to protumačila kao moj manjak znanja i proglasila me nesposobnom za jezik. Opet to nesposoban, nepismen, te radikalne klasifikacije kao nekompetentnog govornika. Danas sam magistra anglistike. Ipak je to dobro završilo. Toliko o samim primjerima britaničkih iskaza i čuš baš ti oče? Umjesto zaključka, mislim imamo mi neke svoje zaključke, ali za zaključak bi možda otvorili raspravu sa dva pitanja, a to je kako onda pristupiti ideološkim aspektima podučavanja, pogotovo onim koji imaju negativne posljedice kod učenika, kao što smo vidjeli iz ovih primjera, a mislim da svi zapravo se sjećaju svojih primjera iz školovanja. Ako neko nije imao takvih iskustava, onda je to vjerojatno velika sreća.
I bili ideološki aspekti trebali postati dio sveučilišnog kurikuluma ili kurikula, evo što je zaglosišni moment opet, kako je ispravno? Dakle, je li vrijeme da se ovakvi aspekti počne obrađivati pogotovo na nastavničkim smjerovima, na filološkim studijima? Dakle, je li vrijeme da se jezične ideologije kao takve počne obrađivati kao konkretna legitimna tema? I je vrijeme da se počne raspravljati o tim načinima korekcije. Ne samo, treba li se korigirati standardi ili nestandardi, nego u smislu tog multimodalnog korigiranja tuđe produkcije učeničke, u smislu ideologija koje se promoviraju na taj način i pogotovo posljedica koje se kod učenika mogu javiti, znači taj sram, nelagoda, frustracija, mržnja prema samom sebi, mržnja prema drugim govornicima, mržnja prema drugim skupinama govornika itd. Mi smatramo da je jedan od glavnih koraka svako treba biti da se budući nastavnici osvijeste, odnosno da budući nastavnici osvijeste neke jezične i izvanjezične ideologije, jer neke od ovih temeljnih ideologija se uopće nisu osvijestile i prezentiraju se kao zdrav razum, to je takozvani ideološki zdrav razum. To su neke ideologije standardnog jezika, monoglosije, to se uzima kao zdravo za gotovo, a zapravo se radi o samo jednom mogućem pogledu na jezik i na jezične fenomene. Tako da jedan od glavnih koraka bi svakako bio uključivanje toga u kurikulum i osvještavanje jezičnih ideologija koji redovito zapravo zagovaraju izvan jezične ideologije. Jezične ideologije nikad nisu vezane samo za jezik. Ja? Jezik je zapravo tu samo neko sredstvo promoviranja nejezičnih, izvan jezičnih ideja o svijetu, o životu s velikim žalom. To je to. I na kraju, mislim da svi zajedno bi mogli reći, dakle, recimo, ne jezičnom odmaganju. Hvala. Znači, iz osnovne i srednje škole da se onda prenosi na
naravno ja fakultet, i na život, jel? Jer recimo to se isto može čuti kod prosječnih govornika koji kada nešto govore o standardu, o jeziku i tom, da kažu pa mi smo u školi učili, jel? Dakle, apropo obrazovnog sustava kao dakle, obrazovni sustav je zapravo jedno mjesto gdje se promoviraju razne ideologije, ne sad neka istina i zadnja istina o pojedinim područjima, nego dosta predmeta se radi zapravo o promoviranju ideologija, a prosječni govornik doživljava obrazovni sustav kao mjesto gdje će on čuti baš točne i legitimne informacije, kao znanstvene zapravo informacije o pojedinim područjima. Onda kažu, pa mi smo u školi učili to je to, sada ja čujem da ljudi govore to je to, je li to promjena, je li o čem se radi? Jel, tako da, onda naravno da odrasli ljudi kasnije ispravljaju druge odrasle ljude. Jel? I mislim da je opet jedan djelomično povezan problem s tim je što se mi kao nastavnici hrvatskog ili stranih jezika, uopće jezika kao takvih, često doživljavamo kao vojnici standardnog dijalekta. Jel? Sad mi smo tu zapravo neki čimbenici, neki faktori koji će dovesti do toga da da djeca, učenici, polaznici, studenti dobro nauče standard, jer se zapravo, ko prvo sami smo ponosni na ta znanja koje smo usvojili, jel, to je veliki simbolički kapital o kojem je govorila Klara, veliki simbolički kapital koji se lako onda pretvori u druge oblike kapitala. Ako vi znate neke prestižne varijetete u društvu, otvaraju se mnoga vrata i zapravo ste jako ponosni na to svoje znanje, normalizirate znanje o standardnom dijalektu kao znanje o apsolutnom jeziku, jedinom vrijednom obliku jezika i onda dolazi često do tih agresivnih praksi gdje... Zašto dolazi do ovih agresivnih praksi? Jer se zapravo standardni dijalekt smatra i nekom moralnijom kategorijom od nestandardnog. Znači, čemu to pijenjenje, čemu to zgražavanje, čemu to okretanje očima? To je i moralno pitanje. To nestandardna produkcija se smatra određenim oblikom nepristojnog ponašanja. Jel? Nije to samo razlika standard, konvencija, nestandard, nego se smatra da nestandardna produkcija zapravo na neki način je nešto i nepristojno. I zato tu dolazi do tog, do te moralne indignacije, zgražanja, jel? I tako grubih praksa. Evo. Hvala, mi smo danas čuli ovdje da ima puno jako loših, jako svojih profesora, ali oni nisu uvrlo svi profesori hrvatskog ili stranog jezika. Mm-hmm. Kada se može posramiti ako ne znate nešto iz zemlje. Kako ne znaš, ne znaš najveći drugi kugljena u kolom samokom. Kada je učenik će se loše osjećati ili kada će tablicu možem, ali kako ne znaš šta je koliko 8 puta 8. I sad, da li se onda tu o ideologiji matematičke točnosti? Ili, znači, moje pitanje je kako razlikujemo empirijsku metodu kojom razlikujemo između ovaj iskaz se meni jako ne sviđa i ovaj iskaz je ideologiziran. I treća, ovaj iskaz je netočan. Znači, mislim da tu biste morali malo razmisliti kako ćemo egzaktno pokazati što je ideologizirano, a što je recimo samo stvar bjednosti koja se nama ne sviđa. Pa, evo, ako se vratimo sad Ako se vratimo sad na jezik, jel, da sad ne uzeti drugi predmet, ako se vratimo na jezik, mislim da tu možemo razdvojiti neke izjave koje su više, mislim, to je jedan isto kontinuum ideologiziranosti, jel? Pa mislim da možemo ipak napraviti neku distinkciju između izjava koje su manje ili recimo neideološke i ove koje su dosta ideološke. Naprimjer, ako sad učenike podučavamo, evo sad, riječi se sastoje od morfema, ako nismo zaključili ništa bolje u lingvistici, onda bismo mogli to smatrati neideološkom ili slabo ideološkom izjavom, jel? To je neka teorija jezika, opet je neki pogled ideološki, ali mislim da je puno manje štetan pogled govoriti, dakle prezentirati učenicima da se riječi sastoje od morfema, nego recimo, ti si sad loša osoba jer miješaš engleski s hrvatskim ili takve neke jezike. Mislim da postoje tu ipak neki polovi veći i manji ideologiziranosti. Pa ne, svako je loše, bilo to bi reći ti si loša osoba, znači nešto ne zna, čak ne zna tamo su nožine, niste loši, to je svako pedagoške metode, Kako sam ih hrvatsko ćemo već gledati, mi smo ovdje da učimo djecu standardni jezik, jer društvo smatra da je to neka vrijednost iz ovog i ovog razloga. Poslije recimo, skoro konsenzus u društvu da je to neka vrijednost. Mi to radimo najbolje što znamo. I, ok, ako smo loši profesori, onda ih vjedujemo o tom da je dojmo njihov dijalekt ne valja i da je samo standardni jezik super, a sve drugo ne valja. Ali većina ljudi će vam djeći koji se bave time, pa ne, nije to neka ideologija. Naša nastavljena je da
naučimo djecu ono što društvo nas traži. Pa mislim da onak kritika je skroz na mjestu i ima smisla. A s druge strane, mislim, baš zato što se radi o jeziku, on koji je puno žitki fenomen od rudarstva, gdje vi vrlo jednostavno i precizno možete odrediti što je greška i bilo koja greška može biti fatalno u tom području. Mislim da je baš stvar toga što se radi o manipulaciji, što ono što sam rekla na onom teorijskom okviru, da je, ne postoji standard, mislim, standard kao standard je prijeporan, znači vi nemate sad tu nešto egzaktno, opet to je standard i mi vas tako učimo, nego opet je pitanje tko će definirati što ulazi i što ne ulazi u standard i znači je neko simboličko polje koje je trusno, u kojem nisu tako egzaktna pravila kao u znanosti koju ste naveli. Ja bih samo htjela reći to nešto u vezi podučavanja stranog jezika, konkretno engleskog jezika. Ovi ispitanici su recimo, rekli ste da je prosječno dobila 26 godina, jel da? Ja pretpostavljam da se tu situacija promijenila. Naime, je postojao je svoje vremeno takozvani fetišizam britanskog standarda. Međutim, mnogi izdavači, znamo da su izdavači uglavnom britanske, jer to je njihova velika industrija, jel? Učbenička, oni vrlo kako sami imaju problema sa definicijom standarda u današnje vrijeme, dakle, i varijeteta, jer se on mijenja od onoga kako je to izgledalo kad sam, na primjer, ja išla u osnovnu školu, tako mislim da se i odnos prema tome i recimo jedna razina tolerancije, naročito u osnovnoj i srednjoj školi, promijenila i mislim, a i sami nastavnici koji sada predvode, koja je mlađa generacija, su sami prošli ovo što ste sada ispričali i mislim da tu definitivno sa engleskim jezikom, za ostalo se ne bi usudila reći, mislim da ide, kako bi rekla, pa da je to najbolja situacija. Pa mislim da upravo to ovaj argument koji sam ponudila kao odgovor na vašu kritiku, da je zapravo ono, u pitanju variabilnosti sam standard nije uklesan i ne postoji metafizički kao to je standard, jer onda bi imali jedan standard za uvijek, ne bi bilo promjene u dijakroni. I mislim da u biti ovo što vi govorite definitivno ima smisla kad gledamo ove mlađe generacije i mislim da su puno fleksibilni po pitanju nego kad smo mi recimo istudirali. Mislim, naravno, tu treba i dodati da to što smatramo da je loša praksa da, da nastavnik egzistira na britanskom engleskom, ne znači da sad on smatramo da je neutralna praksa egzistirati na američkom engleskom kao spontanom, normalnom i to, mislim, tu i također postoje odnosi moći, mi znamo zašto je američki i engleski popularni varijetet, jer to nije zato što su pjesme simpatične, jel? Ili kao što neki misle, to sam čuo od prosječnih govornika, kao općenito misle da je engleski svjetski jer je jednostavan, pa je zato su ga stavili za svjetski. Jer potom se normalizira ta pozicija kao, evo, laganje, pa onda zato je to svjetski jezik. Mislim, ta vojna premoć, kolonijalne sile, vojna moć SAD-a, to stvarno treba imati to na ovom, mislim, puno, jako lako pasti u tu zamku da se kao rugate kako neko može promovirati britanski, pa to se nigdje ne čuje. U to da vam zapravo počnete normalizirati američki i engleski kao pa spontan, prirodan, prirodan i sve ono što dolazi tim, jel? Mislim zapravo da onak pozadina cijelog ovog izlaganja je u tome da se ne osvještava dovoljno variabilnost jezika, nego se mislim da je to neka dominantna ideologija da postoji jedan oblik koji je pravilan i gubi se svijest o samoj biti jezika. Odnosno, variabilnost se prezentira, ako se prezentira, se prezentira kao problem, jel? To je nešto što moramo skresati. To je ono kako svako bi na svoj način, mi zapravo moramo sad naći neki srednji put i onda variabilnost se prezentira, ali kao problem, jel? Da, i ne ukazuje se na to da je standard zapravo društveni konstrukt, nego se predstavlja kao neka prava, jedina pojavnost, kao tako se treba govoriti. Da, i onda ono što je vezano na ono što je profesor Matasović govorio, jel? Ako na nastavničkim studijima, nastavničkim smjerovima filoloških studija osvijestimo te neke ideologije, ako shvatimo da postoji ideologija standardnog jezika kao o nečem standardu, kao što ste rekli, standard je super, sve ostalo bez veze, ako to kod nastavnika osvijestimo, onda ja sam uvjeren da će u puno manjoj mjeri dolaziti do toga da netko kreće očima, uspuhuje se. Mislim, ako netko osvijesti da je to konvencija,
onda se više ne može s tolkim žarom uzrujavati oko odstupanja od te konvencije. I druga stvar, ne manje bitna, isto koja je iz teorijskog okvira, ta socijalna pozadina, što mi zapravo nismo svjesni koliko, puno nastavnika nije svjesno koliko djeca zapravo imaju ili nemaju tog simboličkog kapitala. Dijete koje kod kuće ima cijelu knjižnicu sa visoko obrazovanim roditeljima ne može doći sa istom produkcijom kao dijete koje dolazi iz izrazito siromašne obitelji gdje nema ni jedne knjige. O tom sad već imamo jako dobre istraživanja sa IDIZA i sveučilište u Zadru, Karin Dulan je baš radila korelaciju broja knjiga i mobilnosti u obrazovanju, tako da su to već, ja mislim, i opće mjesta neka. Da, i još mislim da što smo ostalo što je bilo, evo, možda zrak ostalo kao, ipak konvencija je da se predaje standardni dijalekt, naravno, jel, to se predaje, pa mislim, ja prvi sam predajem standardni engleski dijalekt, jel? Ali velika razlika u tome na koji ćete način reagirati na sve što nije ta vaša meta, jel? Dakle, na mojoj nastavi studenti redovito produciraju, znači proizvode ono što se može nazivati bilingualnim engleskim, jel? Engleskim koji je pod utjecajem drugih kodova kojima osobe vladaju, a ja prvi sam taj, ja prvi produciram bilingualni engleski, jel? Mislim, sama činjenica sam govornik, izveli govornik hrvatskoga, automatsko tječe na moj engleski, ali nije engleski, a nekad je obrnuto. Dakle, mi sami produciramo bilingualni engleski, već kao nastavnici, a onda studenti pogotovo, jel? I dakle, sad što mi možemo se nešto zgražati, kako neko može reći to, a to nije to, ili možemo samo reći, ja studente, to je s kolegama sam razgovarao, ja studentima kažem, ako vidim da kažu nešto što nije monolingualni engleski, kažem, evo da, to je bilingualni engleski, kako bi bilo u monolingualnom engleskom, jel? I to prezentiramo kao dvije supostojeće opcije, koje jesu supostojeće, jel? Dakle, to postoji u svijetu, netko tako izgovara, jel? Sve ostalo je brisanje zapravo, sve ostalo je erasure sociolingvističkog polja. Dakle, to se može, vi ne morate, očeći, nas dvoje sigurno ne promoviramo to da se ne bi trebalo povećati standard, ili da se podučava jezik u svojoj ukupnosti. Mi znamo da je nastavni proces ograničen vremenom i prostorom i ljudskim resursima, da tako kažem. Dakle, podučavanje standarda je jedno, a drugo je sad da li se vi pijenite, da li grubo ispravljate sve ono što nije standardno. Tako da mi se stvarno nije tako, često se doživljava ta priča kao e sad je to dole standard, živjelo sve, ali mislim, to nije, mi nismo protiv podučavanja standarda, mi smo protiv podučavanja standarda na grube načine i sve što smo, o čemu smo danas govorili zapravo.